Prvi avion iz Zagreba sletio je na mostarski aerodrom nakon čak 15 godina pauze. Goste sa ovog leta dočekao je između ostalih i gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić. On nije krio svoje zadovoljstvo zbog povezivanja, kako je kazao, dvije prijateljske države. Ono što je važno za nas, da smo na taj način skratili put prema Europi, osigurali veću mogućnost za razvoj gospodarstva. Kad mislimo na razvoj gospodarstva, prije svega mislimo na razvoj turizma. I vjerujem da će ovo potaći mnoge turiste koji su vrlo teško mogli doći do Mostara da u velikom broju posjete naš grad. Grad Mostar kao najmultietičniji grad u Bosni i Hercegovini. Među mnogobrojnom delegacijom koja je prisustvovala svečanom dočeku bila je i Jelka Miličević, ministrica financija Federacije Bosne i Hercegovine. Ona je ovaj projekat ocijenila kao pokazatelj da se udruženim sredstvima i aktivnostima može učiniti mnogo na poboljšanju statusa zračne luke Mostar. Vlada federacije prepoznala je znači tri aerodroma koja treba potpomoći, to su Bihać, Tuzla i Mostar. A meni je posebno zadovoljstvo nekako bilo što se u toj grupi našao i Mostar. I danas sam posebno ponosna što je on uspio zajedničkim tim aktivnostima doći do potpisivanja ugovora o niskotarifnim letovima, što smo uspjeli da imamo evo i danas promociju leta Zagreb-Mostar sa avioprevoznikom Croatia Airlinesom. Avionom iz Zagreba u Mostar su stigli mnogobrojni gosti u naš grad, a jedan od njih je bio i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić, koji je za okupljene imao kratku poruku. Prekrasno je bilo i idemo delat. Hvala vam lijepo. Redovni međunarodni letovi Mostar-Zagreb predstavljaju četvrtu novu liniju hrvatskog nacionalnog prijevoznika u ovogodišnjoj turističkoj sezoni. Mostar je 40. evropsko odredište u koje će avioni Croatia Airlinesa direktno letjeti tokom ovogodišnje sezone u redovnom putničkom saobraćaju. Ovo je danas druga linija Croatia Airlines. Jutro smo imali povezivanje Zagreba i Dublina, ali ovo ipak budi emocije, budi zadovoljstvo, jer ipak povezati Zagreb i Mostar, to je povezivanje dvije prijateljske, dobrosusjedske države, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. I u tom smislu evo zahvaljujem se svima koji su pomogli, koji su sudjelovali u realizaciji ovoga projekta. Nadam se da će ovu liniju prepoznati mnogi putnici iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske i da ćemo moći iduće godine govoriti o još jednoj uspješnoj liniji novoj Croatia Airlinesa. Hvala puno. Avioni Croatia Airlinesa polijetaće iz Zagreba u Mostar četvrtkom i nedjeljom u 22 sata i 10 minuta, a iz Mostara u Zagreb petkom i ponedjeljkom u 6 sati i 15 minuta. Letovi će se u iste dane obavljati u zimskom redu letenja s jedinom razlikom što će večernji polasci iz Zagreba u Mostar biti u 21 sat i 10 minuta.